najavila. Moje ime je Ines Ljepoja. Samo malo da sistem continue za rekord ovo. Kao što je kolegica najavila, moje ime je Ines Ljepoja. Diplomirani sam agronom po struci. Ovdje u Parku prirode radim u stručnoj službi već 2 godine. Pa evo, danas ću vam predstaviti naš park prirode što je bolje moguće. Nadam se da ćete uživati, evo makar virtualno. Možemo krenuti. Za početak sam vam pripremila nekoliko općenitih informacija o Parku prirode Lonjsko polje. Park prirode proglašen je 1990. godine i ove godine napunio 31 godinu. Njegova površina je oko 50.650 hektara, što je znači iznimno velika površina i za nadzor i za upravljanje. A na području parka nalazi se 14 ruralnih naselja koji svi skupa broje oko 3500 stanovnika. Ono što sam vam htjela naglasiti je tu razliku između parka prirode i nacionalnog parka. U biti je glavno da zapamtite znači da u parkovima prirode je dozvoljene su gospodarske djelatnosti, a u nacionalnim parkovima nisu. I zato mi upravo u Parku prirode Lonjsko polje imamo jako puno korisnika prostora. To su prvenstveno naši stanovnici u parku, to su zatim i Hrvatske šume, Hrvatske vode, lovci, ribolovci, stočari, posjetitelji, pčelari. Znači imamo jako puno korisnika s kojima treba znači, racionalno i upravljati i to sve treba znači, nadzirati od strane čuvarske službe. Poplava. Ono što je znači najzanimljivije u Parku prirode i što je naš temeljni fenomen parka je poplava. Poplava se kod nas obično događa 2 puta godišnje, ali to nije pravilo. Može biti i manje, ali može biti i više puta. Poplava je najvažniji hidrološki proces i Park prirode Lonjsko polje smatra se jednom od najvećih prirodnih poplavnih područja, te jedno od najvećih mjestilišta ribe u cijelom Dunavskom slijevu. Ustava Trebež upravlja znači građevinom koja znači se brine o, to ću vam kasnije pokazati na fotografijama, znači oni reguliraju poplavu u Parku prirode Lonjsko polje. Ova fotografija koju vidite ovdje na slajdu je snimljena dronom. Nalazi se, znači, to je retencijsko područje parka u selu Mužiločica. Kasnije ćete vidjeti kako izgleda kada je suho. Ovdje sam vam pripremila neke fotografije za početak da upoznate rijeku Savu iz koje nastaje znači poplava. Ovdje se kolega nalazi upravo znači sa ove početne fotografije u tom retencijskom području, on je u vodi do koljena. Ova fotka snimljena je sa našeg zimskog prebrojavanja ptica, znači kada je bila u tijeku poplava. Iduće 2 fotografije predstavljaju znači Ustavu Trebež koju sam vam spominjala, s njom upravljaju znači Hrvatske vode. Tu se nalazi 5 velikih betonskih vrata koja se mogu dizati i spuštati, znači po potrebi kada treba regulirati poplavu. Evo, na idućoj fotografiji se nalazi ta naseobinska matrica ovoga kraja Posavine. To sam vam stavila, pokušat ću vam na toj znači skici objasniti najbolje kako biste mogli shvatiti tu poplavu, kako se ona odbija, kada plavi i kako. Evo, kada biste znači došli tu kod nas u Posavinu, vrlo je specifičan kraj i vidjeli biste znači kada stanete na cestu u selu, vama bi s jedne strane uvijek bila znači rijeka Sava ili neki stari rukavac rijeke Save. Zatim poslije Save dolazi vam nasip. Tu je onda znači selo, kuće su uvijek znači u jednom redu, s jedne strane su kuće, iza tih kuća dolaze voćnjaci, pa zatim oranica, livada, nasip. Ovaj nasip je jako ključan, to je nasip koji brani selo znači od poplave, jer odmah iza tog nasipa je ta retencija. Znači upravo ona prva fotografija koja je bila, gdje je ova poplava, jel? I ovdje gdje kolega stoji u poplavi u tom retencijskom području. Znači retencija. Iza toga dolazi još jedan nasip, zatim dolazi rijeka Lonja, onda su naše poplavne nizinske šume i iza njih dolazi onda urbana sredina, opet znači grad Kutina s druge strane recimo. Znači poplava. Kako se odvija poplava? Znači kada se rijeka Sava toliko nabuja, znači topljenja snijega sa Alpa, od svih njezinih pritoka koje dolaze u rijeku Savu i velikih količina oborina, ona toliko nabuja da više ne može primiti toliku količinu vode, vodostaj postaje jako visok i upravo znači na ovoj Ustavi na Trebežu, ova znači željezna vrata, velikih 5 vrata, se podižu
i voda počinje teći, znači iz rijeke Save, tu je jedan kanal i voda počinje Save teći u kontrasmjeru i ulazi u polje, znači u retenciju, u ovo područje, znači ova prva fotografija, to je retencija, znači parka prirode. Kako biste najbolje shvatili poplavu, znači da zamislite Lonjsko polje kao jedan veliki bazen, kao jednu kadu koja je sa svih strana omeđena nasipima, a u sredini u tom prostoru znači ta velika količina vode koja štiti znači gradove od poplave. Evo, nadam se da sam uspjela dočarati. Idući slajd, znači vodena staništa. Kod nas u parku prirode imamo puno vodenih staništa. To su tekućice, stajačice i povremene stajačice. Tekućice su nam znači rijeka Sava kao glavna, imamo Strug, Lonju, rijeku Trebež. Od stajačica to su znači bare, grabe, riječni rukavci, oni nisu povezani sa glavnom rijekom i imaju malo manje vegetacije. Povremene stajačice to su mrtva i tišine, izolirani sustavi, znači ostaci nekadašnjih riječnih tokova i meandara, te nije ostvarena komunikacija sa rijekom. Znači, šetve, recimo, kada biste došli u park prirode Lonjsko polje, mogli biste se provesti, recimo, ovakvim jednim čamcem na solarni pogon. Ova prva fotografija je, znači, snimljena na rijeci Strug. Taj čamac također plovi po rijeci Strug, da biste mogli upoznati tako jedno vodeno stanište rijeke, koje je obilato, znači, i biljnim i životinjskim svijetom. Ova rijeka je ljeti prekrivena cijela, znači, sa zelenom ovom vodenom lećom, što je jako specifično i zanimljivo za vidjeti. Tu je, znači, još mnoštvo biljnog staništa, mnoštvo biljnih vrsta, od lopoča, lokvanja, šaševa, možete vidjeti i šumu sa strane, životinjski svijet, razne ptice budu u preletu, i sive čaplje, crna roda, raznorazna vretenca budu, kornjače, znači evo svašta se može vidjeti sa tog čamca. Evo, upravo na ovoj fotografiji možemo vidjeti, znači, tišinu koju sam spominjala, to je, znači, stari rukavac rijeke Save, to je jedan, znači, izolirani sustav, prekrivanje, znači, također s ovim vodenim biljem, lokvanjima, lopočima, te se također možete tu, ako budete se odlučili jednom doći pa veslati, recimo, vidjeti razne vrste ptica, također i gakove, sive čaplje. Tu je, znači, blizu selo, odmah preko puta su, znači, stare drvene posavske kuće. Na njima su, znači, gnijezda bijelih roda, koje također možete ovdje vidjeti. Ovo je naše plovilo Vodomar, koje vozi po rijeci Savi. Kada biste se vozili na ovom plovilu Vodomaru, mogli biste također upoznati, znači, jedan vodeni sustav, znači rijeku Savu, koja je vrlo specifična i zanimljiva. Mogli biste vidjeti, recimo, u preletu Vodomara, kormorane, malu bijelu čaplju, sive čaplje, a uz rub rijeke na polojima, znači na tom jednom inundacijskom pojasu, mogli biste vidjeti, znači, i stoku koja pase na ispaši od krava, konja i slično. Evo, ovo je graba, znači voda stajačica. Ova graba je nastala, ako se sjećate na početku kada sam pričala za onaj nasip koji brani selo od poplave, ove grabe su nastale upravo kopanjem materijala za izgradnju tih nasipa nakon velike poplave u Zagrebu 60-ih godina. Te grabe sada čine prave male ekosustave. One u određenom dijelu godine budu poplavljene, znači sa cijelim poljem se spoji se ta voda, jel? One obiluju, znači, ribom i izvorom hrane za razne vrste ptica koje ovdje žive. Evo, idući slajd, znači, šumska staništa. Park prirode Lonjsko polje prekriven je oko 70% sa šumskim staništima. U biti je to kod nas najveći kompleks očuvanih nizinskih poplavnih šuma u Europi. Kod nas je najspecifičnija vrsta slavonskih hrast, takozvani hrast lužnjak, Quercus robur. Imamo još, znači, poplavne šume vrba i topola. Tu su, znači, šume crne jolke i poljskoga jasena, poplavne šume hrasta lužnjaka. Na ovoj fotografiji možete vidjeti, ovo je šuma, znači, poljskoga jasena i kasnog drijemovca. To je ova bijela bičica što raste ispod, ljudi često zamijene sa zvončićima. Evo, na ovoj sljedećoj fotografiji sam vam pripremila, mi ga zovemo bricin hrast. To je u biti najveći hrast u parku prirode Lonjsko polje.
Trenutno smo radili istraživanje sa Šumarskim fakultetom. Na njemu oni su radili izvrtak i procijenili su da je njegova starost oko 250 godina, a njegov prsni promjer je toliko velik da je potrebno gotovo oko 7 odraslih ljudi da bi ga obujmili rukama. Evo, pripremila sam još fotografiju da vidite šume kako izgledaju u jesen. Šume zimi. Orao štekavac. Orao štekavac je ptica grabljivica, najveća na našem području. U parku kod nas znači gnijezdi u našim poplavnim nizinskim šumama koje obiluju znači izvorom hrane za njega. U parku trenutno imamo oko 58 gnijezda orla štekavca i taj broj se stalno povećava zato što imamo dobru suradnju sa Hrvatskim šumama jer oni znaju da se nalaze u zaštićenom području, da se znači takva staništa ne smiju ometati, da se stabla koja se pronađu sa gnjezdom orla štekavca ne smiju rušiti i zato se njihov broj stalno povećava. Evo, na sljedećoj fotografiji možete vidjeti crnu rodu. Crnu rodu je dosta teško uočiti kao posjetitelj, ali mi na terenu dosta često susrećamo. Trenutno, nažalost, broj njezinih gnijezda koje imamo lociranih sa koordinatama su samo 2, ali ne iz razloga zato što nje ima jako malo u parku, nego iz razloga što je gnijezda jako teško pronaći, pogotovo kada izlista vegetacija, znači gotovo ih je nemoguće uočiti. Crna roda je jedna plaha, skrovita ptica, znači gnijezdi u šumi i po tome je različita od svog rođaka bijele rode koja znači gradi svoja gnijezda na kućama, u selu, blizu ljudi. Evo, stigli smo i do vlažnih travnjaka. Vlažni travnjaci prekrivaju skoro 15% površine parka i oni su nam jako bitni upravo zato što imaju ulogu znači kao retencijsko područje u tom sustavu obrane poplava. Ako se sjetite one prve fotografije gdje je kolega znači čizmama do koljena u vodi, to je upravo slikano na ovom istom pašnjaku, a ovo je situacija znači kada nema poplave, tu znači boravi stoka na slobodnoj ispaši. Znači ti vlažni travnjaci imaju i bitnu ulogu, znači ekološku i gospodarsku, znači kao dio tradicionalnog sustava pašarenja, te očuvanja znači izvornih hrvatskih pasmina. Ovi znači vlažni travnjaci mogu biti oko 30 do 100 dana godišnje potpuno ili djelomično poplavljeni, znači sa poplavom. Na ovoj fotografiji pripremila sam par fotografija sa retencijskog područja u Mužilovčici, gdje možete vidjeti tu stoku na ispaši. To su znači i svinje, i krave, i konji, ovo da sve možete slobodno doći i prošetati, znači lijepo je stvarno za doživjeti ovo, pogotovo ako biste došli recimo i u vrijeme poplave, kada biste vidjeli onu prvu fotografiju što je snimljena i recimo da dođete kada poplave nema, da vidite kako ovdje stoka boravi. Znači stoka je obično ovdje od ajmo reći 3. mjeseca, znači u proljeće kada se trava, već nakon kad se poplava povuče, digne se trava, ima dovoljno paše, tada stočari svoju stoku dovode ovdje, znači na slobodnu ispašu i ona ovdje boravi sve do negdje 11. mjeseca kada poplava obično opet dolazi i onda stoku odvode u štale natrag gdje stoka prezimi. Izvorne pasmine. Evo ovako, izvorne pasmine, ova fotografija koju vidite snimljena je na našem pašnjaku i ova goveda su u našem uzgoju, znači u parku prirode. Osim njih uzgajamo i turopojsku svinju, a naše autohtone domaće pasmine ovoga kraja, znači u Posavini su znači upravo slavonsko-srijemsko podolsko govedo, turopojska svinja, posavski konj, hrvatski hladnokrvnjak, posavska guska i posavski gonič. Zašto mi uzgajamo slavonsko-srijemsko podolsko govedo i turopojsku svinju? Iz nekoliko razloga. Prvi je od toga što su to pasmine gotovo na izumiranju. U Hrvatskoj ima jako mali broj stočara, odnosno ljudi koji se bavi uzgojem ovih pasmina. Zašto? Zato što su recimo ova goveda zamijenili radni strojevi. Znamo svi da u povijesti su goveda, znači ti volovi i posavski konj da su pomagali znači poljoprivrednicima na njihovim njivama i obavljanju svakodnevnih poljoprivrednih zadataka. Mi pokušavamo ovdje u parku očuvati tu banku gena i zato držimo to matično stado kako bismo čuvali banku gena za ne daj Bože ako bi pasmina zbilja ovoga izumrla.
Drugi razlog zašto držimo slavonsko-srijemsko podolsko govedo je taj što ovaj pašnjak, on je veličina oko 50 hektara, dok goveda nije bilo u parku, ovaj pašnjak je bio cijeli gotovo prekriven sa amorfom, čivitnjačom. Ne znam da li ste čuli za tu invazivnu stranu vrstu amorfa frutikoza, čivitnjača, koja je jako invazivna, vrlo napasna, zaraštava staništa, zbog nje gubimo svoje nativne, znači domaće vrste. Mi smo došli do rješenja da znači pomoću redovite košnje tog pašnjaka i držanjem goveda na njemu smo suzbili tu vrstu da gotovo sada tamo i nema. Zašto? Zato što znači nakon košnje, kada je govedo na pašnjaku, ono svojim kopetima znači tu biljku suzbija, uništavaju, a dok je biljka mlada, znači dok je list mlad, zelen još, dok je mekan, govedo ga hoće i pojesti. Tako da je to uspješno. Evo, na ovoj fotografiji sam pripremila fotku turopoljske svinje. One su vrlo zanimljive i atraktivne za naše posjetitelje. Ona je specifična po tome što ima ružavu dlaku, vidite čekinje, ima crne točkice po sebi, bijele papke i uši su ovako zašeljene i ravno istršene. Ona je iznimno otporna pasmina, može boraviti na otvorenom tijekom cijele godine, otporna i na visoke i na niske temperature, te ju mi na taj način i uzgajamo u parku prirode, znači na otvorenome, kao i podolce. Evo, na ovoj fotografiji možete vidjeti i posavskog konja. Ukoliko biste došli u naš prijemni centar u Krapje i prošetali našom stazom graničara, mogli biste vidjeti i posavskog konja, i turopoljsku svinju, i slavonsko-srijemsko podolsko govedo. Ovdje se nalazi jedan popis, ja vam to sada neću isčitavati, to su ciljne vrste Parka prirode Lonjsko polje, vjerojatno ćete dobiti u materijalima ako vas detaljnije zanimalo. Htjela sam vam samo reći ono što je važno, što je najbitnije. Zašto su te vrste baš te ciljne? Zato one su odabrane upravo zato što su od velike iznimne važnosti za Europsku uniju. Što se s njima radi? Znači, provođenjem monitoring programa za te ciljne vrste mi dolazimo do podataka, do stanja u prirodi i pomoću tih podataka mogu se donositi neke daljnje mjere za održavanje, za poboljšanje, znači za te vrste, za očuvanje vrsta i staništa. Znači, na taj način se prati stanje ekosustava i pomoću tih podataka koje mi dobivamo sa terena možemo donositi daljnja rješenja i nekakve zaključke. Ovdje sam stavila sličice nekih strogo zaštićenih vrsta ptica u Parku prirode Lonjsko polje. Njih ima jako puno, ali ovdje sam odabrala neke interesantnije možda. Skroz gore lijevo, znači bijela roda. Njih imamo trenutno u Parku prirode oko 70 gnijezda bijele rode. Najviše ih imamo u selu Čigoč, koje je proglašeno prvim europskim selom roda, gdje ima oko 20 i nešto gnijezda bijele rode. Gore u sredini možemo vidjeti orla štekavca, kojeg smo već spomenuli, znači oko 58 gnijezda u Parku prirode, gnijezdi u šumi, najveća ptica grabljivica. Zatim imamo desno crnu rodu. Ova fotografija je uslikana na Ustavi Trebež, na tom kanalu, gdje je veliki migratorni put ribe i ova roda je vjerojatno u lovu za hranu. Ovdje dolje možemo vidjeti bijelobradu čigru, ova je fotografija lijevo, fotografirano je u Poganovom polju. Onda imamo na grani, ovdje se nalazi ptica pčelarica, koja se naziva tako zato što se hrani tim sitnim kukcama, pčelama i slično. Onda ispod nje imamo žutu čaplju, koja je fotografirana u Žiločice na Tišini. Ako se sjetite onog kanua, tamo biste mogli vidjeti ako biste veslali tamo. I zatim skroz desno ovdje vodomar, koji je fotografiran kada smo imali zimsko prebrojavanje ptica ove godine. Njega biste mogli vrlo lako vidjeti ako biste se vozili našim plovilom, vodomarom po rijeci Savi, jer on upravo na rijeci Savi radi svoja gnijezda, znači na strmim obalama rijeke Savi radi te svoje, ajmo reći, duplje, nije klasično gnijezdo. Sad smo došli do ornitoloških rezervata, koje u Parku prirode imamo dva, to su Krapje đol i Rakita. Na ovoj naslovnoj fotografiji možete vidjeti ornitološki rezervat Krapje đol, pa nekoliko riječi o njemu. Znači, proglašen je 1963. godine, znači puno prije proglašenja Parka prirode,
i što je on u biti. To je znači najstariji rukavac rijeke Save, te na njemu gnijezdi kolonija žličarki i mješovita kolonija čaplji. Kojih čaplji? To su znači siva čaplja, čaplja danguba, čaplja govedarica, to je znači gak, mala bijela čaplja. Evo, baš smo ovih dana bili na monitoringu tamo, došla nam je znači i 20 komada blistavih ibisa, pa sad još proučavamo da li su zbilja na gnjezdima tamo ili su samo u nekakvom preletu. Što vam je još važno za ornitološki rezervat Krapje Đol? Htjela bih vam napomenuti da je iznimno važna ova voda, znači koja se ovdje nalazi. Mi smo napravili jedan umjetan kanal, znači cjevovod iz rijeke Save, koji puni ovaj đol svake godine kada je vodostaj rijeke Save dovoljno visok, znači da ta voda krene teći prema đolu. Zašto? Ova voda je jako važna ovdje. Ako ove vode ne bi bilo ni gnješenja. Ona je dovoljno visoka da obrani znači, te ptice od predatora, od čagljeva i slično kojih u ovom okruženju ima jako puno. A opet je dovoljno niska da oni na ovom šašu i žubunju mogu znači, staviti svoja gnijezda. A treća i najvažnije možda čak još obilati znači, izvor hrane, jer se mogu ovdje hraniti. Pa evo još nekoliko riječi o ornitološkom rezervatu Rakita. On je proglašen 1969. godine, nalazi se u retencijskom području parka, blizu sela Čigoč i tamo gnijezdi veliki broj patki te ptica pjevica. Pripremila sam nekoliko fotografija da vidite, ovo je znači naša staza graničara koja vodi iz sela Krapje, znači prema ornitološkom rezervatu. Ako biste njome šetali, došli biste do ovakvog jednog čardaka, znači vidikovca, na koji se možete popeti i promatrati ptice. Ako biste išli u pratnji sa vodičem, onda bismo vam razvukli ovakav jedan teleskop s kojim biste promatrali ptice, znači naše žličarke, sive čaplje, dangube i slično. Evo ovdje sam pripremila fotografiju žličarke, friško sa monitoringa prije par dana. Ovdje je fotografija sive čaplje sa svojim ulovom. Evo ovdje sad možda slabije malo vidite, ali to je danguba, malo se onako stopila sa ovom bojom šivlja i granja, ali da, to je danguba. Evo, to je malo ukratko bilo u ornitološkom rezervatu, oni su zbilja posebni i stvarno je doživlje doći gore na čardak i promatrati sve te ptice, bude onako graja, one sve grakću, te žličarke mrmljaju, baš onako zanimljivo. Evo, došli smo do kulturne baštine. Ona je isto dosta bitna i dosta smo prepoznatljivi i po kulturnoj baštini. Ono što je važno da znate, vjerujem da to već znate, da se ona dijeli na materijalnu i na nematerijalnu. Materijalna baština kod nas je bile te posavske kuće, tradicionalni alati, recimo za ribolov, narodne nošnje. A nematerijalna bi bila nekakva znanja o tim tradicijskim vještinama, recimo o ribolovu, narodne pjesme i običaji. Selo Krapje je proglašeno selom graditeljske baštine. Ja se danas upravo nalazim u Krapju, tu je moj urez, u jednoj ovakvoj drvenoj kućici također. Zašto je proglašeno selom graditeljske baštine? Znači upravo zbog tog stila gradnje, znači zbog te posebne arhitekture, kuće su građene od drveta, one su jako specifične, ima više stilova gradnje, postoji i hrvatski stil, mi to nazivamo hrvatski vez i postoji njemački stil gradnje, koji zovemo njemački vez. Ove kuće su specifične, kada biste došli u Krapje i vidjeli biste da nijedna kuća nema dimnjak. Evo, to je specifično, prozori i vrata su jako mali. Zašto, iz kojeg razloga? To je prije tako bilo, jer su na veće prozore, na veća vrata plaćali su se veći porezi, veće nameti i zato su oni gradili te male prozorčiće, mala vrata. Evo ovdje na fotografiji možete vidjeti malo posavsku nošnju, to je snimljeno u selu Čigoč kada smo obilježavali dan sela i dan roda. Naša infrastruktura, tu su 4 sličice, znači gore imamo znači u Čigoču prijemni centar. Ako biste tamo došli, mogli biste čuti priču o bijeloj rodi, mogli biste vidjeti mnoštvo znači tih gnijezda bijele rode u selu, voziti se kanuom, iznajmiti kanu, bicikl, evo. Onda imamo Krapje, tu gdje se ja danas nalazim, to je naše sjedište, tu se nalazi znači, i ured ravnatelja parka,
čuvarska služba, stručna služba, turistička služba, mnoštvo sadržaja, pješačka staza, naša plovila, solarni čamci, vodomar, zatim repušnica sa moslavačke strane parka. Tu biste isto mogli, znači, voziti se biciklima, proći pješkem do polja, također do retencijskog područja, vidjeti stoku na ispaši. I četvrti prijemni centar Osekovo, to je naš najmlađi centar, on je trenutno završen, bio je u izgradnji, uskoro planiramo njegovo otvorenje, znači, i veselimo se da počne sa radom, isto se nalazi sa moslavačke strane parka. Evo, ja bih vam se zahvalila na pažnji, voljela bih da posjetite Park prirode Lonjsko polje i uživo. Ako biste mogli, bilo bi nam jako drago ugostiti vas. Ako imate kakvih pitanja, možete slobodno pitati. Nadam se da nisam bila prenaporna, htjela sam vam puno toga u kratko vremena predočiti, fotografije i najkraće. Još imamo puno tema kojima bismo mogli pričati s vama, od nadzora, monitoringa, s turističke strane, ali evo, ovo je ukratko samo malo smo zagrebali ispod površine, što bi se reklo. Hvala vam puno.